Ovo je 12. nastavak mini serijala o Gugu Sprečiću za početnike. U prethodnom nastavku smo pokazali kako možemo napraviti jednu tablicu za dnevni obračun. U ovom nastavku ćemo nadograditi taj prethodni primjer i pokazat ćemo neke dodatne stvari koje možemo putem kojeg možemo tu tablicu koju smo prethodno kreirali malo poboljšati. Ne? Pa pogledamo sada, ajmo unijest nekakve konkretne brojeve. Prije smo nosili ono 100, 200 i tako dalje, ajmo unijest nekakve realne brojeve. Recimo da ovih ovdje ima 75 komada, 75 kovanica po 10 lipa. Ovih tu ima 44, ovih tu ima 18, recimo, kuna ima, ne znam, 50 po kunu, ovih po 2 kune ih ima 100, 100 komada po 5 kuna ih ima 10, po 10 kuna imamo, ne znam, 50 komada, po 20 kuna imamo 88 komada, pardon, ovdje ćemo sad ovo ispraviti, 88, dakle, po 50 kuna ih imamo 33, 44 ih imamo po 100 kuna, 11 ih imamo po 200 kuna, po 500 kuna ćemo ih imati 7, a po 1000 kuna ćemo ih imati samo 3, ne? Dakle, sad smo dobili nekakvu realnu brojku, 17.335 cijelih 3. Ono što ovdje sad je malo nezgodno je to da ova brojka je dosta nepregledna, ne? Što je ovdje iznos veći, to će ona biti nepreglednija. Recimo da imamo ovdje 15 ovih novčanica po ovoga. Dakle, što ova brojka više, što više znamenaka ima, to je ona teže čitljiva, ne? E sad, ovdje ima jedan trik da ovu brojku možemo napraviti da je malo čitljivija, ne? Kako ćemo to izvesti? To ćemo izvesti tako da tu brojku formatiramo. Ovdje, u ovom gornjem dijelu Sprečita, postoji kontrola putem kojeg možemo formatirati numeričke sadržaje. Ili datum ili tako dalje, ali prije svega numeričke sadržaje. E, ono što ćemo mi ovdje upotrebiti je da ćemo selektirati čelik koji želimo formatirati i onda ćemo odabrati ovo ovdje gdje piše više oblika. Te ćemo sad iz popisa izabrati valuta. Izabrat ćemo financije. Valuta automatski dodaje kn na kraj, dakle ćemo ovo financije. Ono što sad možemo vidjeti ovdje je da se ova brojka promijenila. Prije je pisalo, sad ću ja ovdje ručno napisati ispod, 29335,3, pisalo je ovako, a sad uz ovo formatiranje, znači uz ovo uljepšavanje u biti te brojke, ovo je postalo puno čitljivije, zato što se ovdje umetnuta točka koja označava kao razmak između tisuća i stotina, a ovdje je umetnut decimalni zarez i dodana je još jedna decimala, tako da imamo dvije decimale. Ne? Ovdje je pisalo zarez 3, a ovdje piše zarez 30. I na ovaj način smo sad dobili da ovo ovdje brojka je puno čitkivija. Ne? I sad ajmo pogledati što će se dogoditi ako mi ovdje primjenjujemo neki drugi formatik. Ajmo odabrati ovaj formatik koji se zove valuta. To ćemo sad stisnuti. Šta se ovdje dogodilo? Dogodilo se to da ova brojka je ostala i dalje ista, lijepo formatirana. Jedno što je dodano je ovaj ovdje znak valute. Ne? Taj znak valute može biti različit, dakle mi možemo birati koju valutu želimo koristiti. Ne? Ajmo sad primijeniti ovaj isti formatting na sve ove ostale gore čelije. Dakle, odabrat ćemo ovdje čelije, sve od početka, pardon. Sisnut ćemo ovdje i sisnut ćemo valuta. I sad smo mi dobili u principu to da nam ovo lijepo izgleda uniformno i lijepo je sve potpisano, ima sve ima po dvije decimale. Ne? Ovo je zgodan trik koje nam olakšava to da ono bude malo čitke, da bude malo urednije u toj cijeloj priči. Eto. Tu ovdje sad postoji gore i više nekakvih različitih formata, ima nekakvih vezani za postotak, znanstveni format, ako radimo nekakvu matematiku što se tiče nekakvog inženjerstva, šta ti ja znam, i tako dalje. To su dakle ove, to su ove neke formate koje se tiču brojki. Imamo ovdje, možemo formatirati datum, možemo formatirati vrijeme, datum i vrijeme, trajanje, onda ovdje još ima nekakvih još dodatnih oblika gdje možemo sami unositi nekakav prilagođeni format. Ne? Ono što nam je ovdje bitno, što smo mi upotrebili, mi smo u ovom konkretnom slučaju, znači za financije, su najbitnija ova ovdje dvije stavke. Ne? Ovo ovdje gore biramo kada ne želimo da nam se nalazi oznaka valute, a ovo, znači ovo su dvije su iste, ovdje ovo ćemo odabrati ako želimo da nam iza brojke piše oznaka valute. Ne? Ono što treba znati isto tako je da ova ovdje vrijednost, unatoč tomu što ovdje sad sadrži kn, odnosno ovdje oznaku valute, to je i dalje brojka. Mi dalje tu konkretnu brojku možemo upotrebiti u nekakvoj matematici. Dakle, mi ćemo sad ovdje staviti ovo, stavit ćemo plus i dodat ćemo recimo 100 tisuća. 100 tisuća
kao što možemo vidjeti, sad on je automatski meni primijenio ovaj formatting, on je preuzeo formatting odavde. Ali on je ovdje odradio uspješnu matematiku, jednostavno je dodao ovih 29.335 kuna i 30 lipa na 100.000 koje sam ovdje dodao. Ne? Dakle, ta brojka je sasvim upotrebljiva u nekim dodatnim formulama. Znači, formatiranje, dodavanje formattinga na čeliju ne uništava moć, mogućnost izrađivanja nekakvih matematičkih operacija nad sadržajem te čelije. Ne? Ok, ovo sad možemo obrisati. To je to. Njim smo dovršili ovdje nastavak.